jesu, zašto nema? Mislim, s obzirom na takvo jedno teško stanje u hrvatskom društvu, ne? Kako to da, mislim, situacija je takva da bi trebali gotovo svaki mjesec imati nekakav prosvjed. Ma gledajte, ja sam vrlo nesklona tomu govoriti o tome da je narod ovakav, narod onakav, te žabe koje ne iskaču iz vrele vode i tako dalje. Mislim da ne može biti narod kriv nego što si učinio od mog naroda. Dakle, očekivati od pojedinaca ili od šire mase koja je stalno izložena 24 sata na dan, iz dana u dan, masovnim medijima koji manipuliraju, koji su se pretvorili u oglasni prostor, ne samo vladajuće elite, nego i njihovih partnera korporacijskih. Pa što bismo mogli očekivati od, kad kaže netko, naroda? Potrebni su savjesni, sposobni, moralni pojedinci koji će se međusobno uvezivati, a ja vidim da u ovom, ako Bog da, novom sazivu Sabora ima dosta takvih ljudi, da oni preuzmu kormilo. Ne znam je li istina, vi ćete možda bolje znati, Viktor Orban, kad je krenuo svoju političku, mislim nije krenuo političku karijeru, ali kad je ušao u Sabor, imao je 2 zastupnika. U idućem mandatu je preuzeo vlast sa apsolutnom većinom, ako je točno, koliko se sjećam. Dakle, te su stvari moguće napraviti, ali se to onda stvarno, ta odgovornost mora staviti na one koji to mogu. Sad imate mnogi ljude koji to mogu, a kažu neću. Onda imate mnogi koji to mogu, ali onda su možda moralno malo skrenuli. A imate onih koji se možda malo i boje. To su po meni puno važniji faktori na koje trebamo pogled usmjeriti da se ti pojedinci odvaže i da nešto naprave. Što se tiče Republike Srbije, ja ću vas tu pokušati možda čak i na neki način demantirati. Naime, prije izbora u Republici Srbiji bili su nemiri, bili su prosvjedi, to je bilo strašno, oni će ubiti Vučića u najmanju ruku, tako je to izgledalo, koliko oni njega ne vole, koliko on njima neprihvatljiv, prosvjedovali su protiv njega, to što vi kažete, pune ulice, znači oni imaju tu žicu da oni idu prosvjedovati protiv nečega što im se ne sviđa, dođu izbori, on osvoji apsolutnu većinu i onda nakon tih izbora na kojima on osvoji apsolutnu većinu, oni opet prosvjeduju. Oprostite, meni to djeluje stvarno nakaradno. Dakle, ne bih se uopće osvrtala na bilo koju susjednu državu koja nije bolja od nas. Ja bi se uvijek i isključivo samo vodila primjerima onima kojima ja stremim, ili u cijelosti, rijetko je kada to u cijelosti, ili u onim segmentima koje oni dobro rade. Ajmo te stvari jednostavno kopirati. Ali kako to raditi? Ne možemo mi očekivati, ponovit ću, da ljudi koji su izloženi ovakvoj agresiji, ali ne samo medijskoj, nego i političkoj, znači sustavnoj agresiji, da im se nameće nešto kao istina, da ih se manipulira, da im se laže. Imali smo nekoliko primjera gdje im se lagalo i onda kasnije se to nešto umota, ma dobro, ipak nije to tako bilo i onda oni jadni opet idu dalje. Dakle, oni su tome izloženi. Kako očekivati od čovjeka koji krpa jedva kraj sa krajem, koji nema ni jedan drugi izvor informacije jer ne stigne sjesti i istraživati. Mi smo po profesiji takvi da ćemo sve preispitati, odnosno takav nam je poziv da bismo to trebali raditi. Prosječan čovjek nije pozvan to raditi jer i ne stigne u krajnjoj liniji. Ima djecu koju mora odgajati, ima obveze koje mora sve obaviti. Tako da su po meni odgovornosti uvijek veća na onome tko može više dati.